dalje. Da, odlučila sam koristiti ovaj relikt od ploče, koji je očito tu samo još neko vrijeme i nije ni zamišljen da se koristi tu, jer je ovo centralno mjesto naše razmjene informacija, znanja, kako god da je svakimo. Jer tu nemamo ni vodu za spužu, nemamo ni svjetlo, tako da uopće ne znam hoćete vi to moći pročitati, hoću vam koristiti, ali eto. Da, dakle, to je ovaj čisto znak jedne promjene koja je vidljiva evo i u ovom rasporedu arhitekturi naših predavaonica. Dakle, nadam se da će se vidjeti iz ovog što ću izložiti, zašto sam upravo iskoristila ovu malu ploču. Tema mog izlaganja je evaluacija učinkovitosti i djelovanja u akademskoj zajednici. Što to znači? Možemo krenuti od onog temeljnog pojma evaluacije koja nam je danas svima presudna za naš rad, za naše znanstveno i nastavničko djelovanje, koja je zapravo se infiltrirala u sve oblike djelovanja unutar akademskog miljeja i koja je zapravo kamen temeljac onoga što se danas zove sveučilište izvrsnosti, koje je samo po sebi znak sloma ideje sveučilišta, pa koje u temeljima sveučilišta kako je osnovano početkom 19. stoljeća Eppelina u Berlinu, koje je pokrenuo Wilhelm von Humboldt. Dakle, u čemu je razlika? Razlika je u tome što je to Humboldtovsko sveučilište počivalo na dvijema pretpostavkama, dvijema slobodama. Jedna sloboda je sloboda učenja, Lernfreiheit, i sloboda poučavanja, Lehrfreiheit. Što znači to? To znači da sloboda učenja znači da su svi kolegi na sveučilištu pristupni, da ih studenti mogu slobodno pohađati, slušati, polagati i sve ostalo. Druga sloboda je sloboda podučavanja. Što to znači? To znači da svaki nastavnik može odabrati iz svog istraživačkog znanstvenog opusa onaj dio, onaj segment koji će predavati javnosti. Iza svega toga je stajala jedna velika ideja nacionalne države, čiji je to bio interes i koja je svojim zakonima štitila ove dvije slobode. Dakle, cijeli taj mehanizam je počivao na tome, na ideji nacionalne države koja je sveučilište shvaćala kao svoju temeljnu instituciju reprodukcije i nacionalnog subjekta i svojih građana, dakle i cijelog sistema koji je tada bio postavljen i održiv. Dakle, sav taj sistem organizacije učenja počivao je na ideji kulture prije svega i na ideji bildunga, odnosno rasta obrazovanja, dakle jednog spoja subjektivnih i objektivnih konsekvenci u onom smislu da se kroz obrazovanje, dakle kroz taj bildung stječu neka opipljiva materijalna znanja, ali da dolazi i do onog subjektivnog pomaka, da se osoba unutar sebe oblikuje na duhovnom, na moralnom, na estetskom planu. Dakle, da se kroz taj bildung shvaćen kao premosnicu ili kao most između onoga što se smatralo da je primarno biološko ili prirodno stanje čovjeka, dakle čovjeka kao životinje i čovjeka kao shvaćeno kao potpuno racionalnog i kao potpuno čovjeka stroja, dakle, između ta dva, između te dvije osi je zapravo se pretpostavljalo da bildung, odnosno kultura, odnosno umjetnost služe kao jedna premosnica koja cijeloj toj formi daje jednu humanost, jednu ljudsku osobinu. Dakle, sve to je počivalo na ideji kulture kao nečem što prenosi, dakle, kroz umjetnost koja je zapravo nosivi stožer, odnosno nosivi otponac tog procesa obrazovanja ili procesa stvaranja onih samostalnih bića, racionalnih bića, neovisnih bića, autonomnih bića u onom kantovskom smislu riječi. Taj koncept sveučilišta zapravo je proširen kroz i u temelju svih sveučilišta evropskih, pa onda kasnije i američkih, i on je prepoznačen zapravo ugrađen je u osnove Hrvatskog sveučilišta, koje je obnovljeno, dakle, u modernom smislu 1874. i uz veliku svirku, veliku pompu i veliki osjećaj vrhunskog
kulturnog, političkog, nacionalnog događaja, opisan u 50. broju Vijenca iz 1874. gdje se onako na jednoj deklamatornoj razini izvještava o veličanstvenosti tog događaja na koji su došli nazočiti tisuće i tisuće ljudi iz cijele Hrvatske i drugih zapravo okolnih regija i gdje se opisuje kako je došao naravno Strossmayer kao mecena, kao onaj koji je bio vizionar hrvatske kulture i društva tog doba i kako to sveučilište otvara naravno ban Ivana Žuranić koristeći onu jednu vrstu molitvene ili performativne izjave kojom kaže proglašujem da su dveri i prag ove institucije na sve vijeke nauci pristupni. Dakle, te njegove riječi su upisane u dveri i prag samog sveučilišta kao institucije i ja bih slučajno da se tom zavjetu danas toliko da smo toliko odani tom zavjetu pristupnosti nauci i poučavanju, dakle, učenju. Što se dogodilo od 19. stoljeća do danas? Odnosno, čega smo danas svjedoci? Svjedoci smo toga, kako piše Bill Riddings u svojoj poznatoj knjizi University in Ruins, dakle, svjedoci smo toga da se raspao taj temeljni koncept nacionalne države s jedne strane i s druge strane da je taj koncept kulture izgubio na svoju referencijalnost, odnosno da je on izgubio svoj sadržaj. On to vidi u fenomenu koji je već označen onom debatom o kanoni koja je započela na američkim sveučilištima, gdje zapravo, kako on kaže, odsjeci za književnost više nisu svjedočili toliko reviziji kanona, dakle toga da se reklo sad imamo ženske autore, manjinske autore koji su vrijedni pa ćemo ih ubaciti u kanon, nije stvar u tome, nego su zapravo svjedočili krizi kanona u smislu jednog koherentnog i zaokruženog normativnog popisa dijela koji imaju svoj direktni učinak na proizvodnju subjekata, na zajednicu itd. Dakle, taj kanon koji je u sebi uključivao jedan pojam sekularnosti, sekularne religioznosti, odnosno jedan pojam posvećenosti tih velikih autora kojima su onda posvećeni, kako pišu, o čemu pišu između ostalog i Alaida Asman i Donikoli Fraj, dakle o toj sekularnoj religioznosti koja je zauzela mjesto nekadašnje vladavine crkve i religije. Dakle, u 19. stoljeću taj kanon funkcionira kao nekako središnje mjesto nacionalne države. Ovdje sad imamo, dakle, tu reviziju kanona, odnosno tu debatu o kanonu, odnosno krizu kanona, imamo kao simptom, možda kaže Riddings, kao možda najčišći simptom sloma ideje nacionalne države, gdje kanon, dakle, prestaje biti taj normativni učinak, odnosno gubi svoj normativni učinak i postaje ono što Guillory zove arbitrarnim arhivom. Dakle, što danas imamo od kanona? Danas je se kanon sveo nam, kao uostalom i svo znanje, kako se percipira, na informaciju. Dakle, na konkretnu informaciju koja je uostalom dostupna i na internetu i na Wikipediji, dakle, koja je sama po sebi vrlo zanimljiv fenomen, i koja se može dijeliti, informacije o kanonu su sve manje i manje. Dakle, danas se podrazumijeva da studenti trebaju nešto znati o kanonu, ali što bi to točno moralo biti nije više toliko važno i nitko zapravo se ne brine previše o tome. Dakle, kanon je zapravo jedna, može se naći u onim knjižuljcima kao na policama self-help literature, na kioscima, evo danas možemo povijest hrvatske književnosti kupiti na kiosku po promotivnoj cijeni u nekom uvezu. Dakle, to je nešto što ćete prelistati i što više nema onu važnost koja se ukoričavala u zlatom obrubljene tvrde uveze. Dakle,
vidim što povezuje i sa s tim da su zapravo na sveučilištu kao posljedicu toga imamo da sve više slabe i gube svoju funkciju odsjeci nacionalnih književnosti, čak i koncepti komparativnih književnosti, dakle i sama ona ideja svjetske književnosti gubi svoju onu svoju snagu i meritornost koju je nekad imala u onom Goetheanskom impulsu iz 19. stoljeća, a on vidi zapravo kao jedan od fenomena ili kao jedan od simptoma jačanje i važnost kulturalnih studija. Sad ja neću ići detaljno u tu njegovu analizu i koju elaborira čistom činjenicom da je sam plan kulture postao sveobuhvatan i da je on zapravo izgubio onu svoju jezgru koju je nekad, dakle, u ovom kontekstu imao. Dakle, da je izgubio svoju referencu i da je on zapravo potpuno prazan. Uz to, dakle, što se može vidjeti na odsjecima koje se bave književnošću, dakle, okret od književnosti prema takozvanoj kulturi, kulturalnim studijima, on vidi isto to, istodobno i kao posljedicu raspada ovog cijelog poretka, slabljenje važnosti, gubitak važnosti sveučilišta kao institucije u javnoj sferi i eliminaciju intelektualaca kao javnih figura. Dakle, kultura je izgubila svoje značenje, izgubila je svoju referencijalnost, kriza Bildunga kao onog spoja subjektivnih i objektivnih komponenti koje izgrađuju pojedinca je isto tako dio te paradigme koja je vidljiva između ostalog, kaže on, u tome što danas više ne možemo reći da postoje isključeni u onom smislu kao nekad. Dakle, on kaže sad možemo reći nismo isključeni, ne postoje više isključeni u onom smislu dominacije određene kulture koja isključuje sve ono što joj ne pripada, ali ne zato što su nestali seksizam, homofobija ili isključivanje drugih rasa, ne zato, to je naravno ostalo, nego zato što više nema središnje instance kulture iz koje bi bili isključeni. Dakle, nema one metadiskurzivne reference, nema nacionalne države koja je prestala biti primarnom instancom reprodukcije kapitala. Dakle, nacionalna država više nije onaj subjekt, onaj adresat, to smo već čuli danas, kojoj se trebamo obraćati. I zbog toga ovo povlačenje države iz javnih interesnih područja kao što su obrazovanje, zdravstvo ili prirodna dobra zapravo nisu samo hrvatski proizvod. Dakle, oni nisu samo posljedica toga što mi imamo loše korumpirane političare, već su oni zapravo simptom jednog globalnog shifta, odnosno jednog globalnog pomaka prema gubitku tog uporišta u nacionalnoj državi. Dakle, što je sad pred nama konkretno? Pred nama je, dakle, ideja tog tehnokratskog sveučilišta koje naoko možemo ili prihvatiti, preuzimajući korporativni identitet i načela produktivnosti, učinkovitosti itd. ili ustrajati na barikadama i žaliti za ovom pločom i ostalim idejom modularne zajednice itd. ili nešto sasvim treće. Dakle, pronaći neki novi jezik koji bi omogućio zadržavanje sveučilišta kao mjesta visokog obrazovanja u ovom konkretnom svijetu. Dakle, što to znači? Mi smo uz podučavanje i istraživanje, dakle, kao temeljnu osnovu akademskog rada, imamo administraciju. Dakle, imamo ovu upravljivost koja je spomenuta, koja zapravo jede oba ova temeljna načela djelovanja unutar akademske zajednice. Dakle, mi smo svedeni na administratore, kao administratore i naši studenti administriraju. Dakle, imamo neke programske, strojne mehanizme kojima zapravo smo prisiljeni međusobno komunicirati. Dakle, zato sam je isključila ovu ploču, zato da ne gledate u ploču nego mene, jer sam ja sad u ovom trenutku tako ja vama govorim, i mi smo ti na našem satu koji govorimo. Dakle, ako mi studentima, ja nisam protiv naravno tehnologija, ali ako mi studentima uključimo PowerPoint i oni gledaju, čitaju i prepisuju, ništa od ovog prijenosa između nas i vas se ne događa. Ja mogu biti dobar ili loš predavač, ali ono što je presudno je to da je predavački nastavnički čin je ponovljen. Dakle, da je taj osobni kontakt između
živih ljudi, nešto na čemu treba ustrajati. I što raditi s tim evaluacijama? Dakle, dobijemo papire, mi i naši studenti, na kojima određujemo črčke. Dakle, na koji način se mi trebamo postaviti? Reći nećemo to. Onda će nam reći vi želite zadržati status quo, ne želite poboljšati sustav koji vam je loš. Mi želimo poboljšati sustav koji je loš. I naš zadatak zapravo, ili naša misija, da vidimo na koji način to učiniti, a da to bude dostojno institucije ili dostojno posla kojim se mi bavimo, dakle, dostojno pedagoškog rada. Na tragu onoga o čemu piše Billa Readings, ja bih rekla da se moramo vratiti na, dakle, naravno, organizirati se politički, ne začahuriti se u svoj prostor svog osobnog rada i djelovanja, uljuljkati se u tu sigurnost institucionalne takozvane osiguranosti, nego zapravo se s jedne strane možemo oduprijeti tom rastućem administriranju time što ćemo evaluaciju shvatiti na način na koji trebamo shvatiti. Dakle, reći da želimo procjenjivati svoj posao, želimo da se nas procjenjuje i da mi procjenjujemo se međusobno, ali na jedan puno adekvatni način. Što znači za nas uspješnost studija? Promisliti neka temeljna pitanja. Dakle, što znači uspješnost kolegija? Je li nama relevantno pitanje u studentskim anketama je li se profesor držao silabusa ili je možda bacio silabus u smeće i krenuo iz početka? Dakle, je li to uopće ključno pitanje? Dakle, treba promisliti koja pitanja trebamo postaviti da bi ti formulari prvo bili potpuno pojedinačni za svaku grupu, a da ne kažem za svako sveučilište ili svaku granu znanosti, a drugo i da bi oni bili relevantni i da bi oni zapravo počivali na ideji odgovornosti onoga ko ispisuje formular ili ko ispisuje readings, kaže to ne smije biti formular, to mora biti esej i to esej shvaćen kao metafora odgovornosti, dakle pisanje vlastite riječi koja će biti zaokružena, neponovljiva i koju ću ja moći prečitati kao nešto što će imati dalekosežne posljedice za mene. Dakle, mi svi dobivamo te formulare, to i onako nije važno. Ali se na kraju nas procjenjuje kroz te formulare koji su tako standardizirani, klišeizirani, nemaju veze sa životom koji stvarno živimo. Druga stvar, i s time ću završiti, je to da budemo svjesni toga da je pitanje pedagogije i pitanje predavanja, poučavanje, nije pitanje, nećemo pristati na to da ono što radimo ovdje dijeljenje informacije, jer to se može naći na sjediti doma inače online, ono, na bilo kojim bazama. Dakle, osvijestiti to da onaj aspekt koji je na našem fakultetu možda najzapostavljeniji, a to je metodika, dakle, sve to. Dakle, da vidite koliko se to zapravo su se izokrenule vrijednosti. Osvijestiti to da je pedagogija ono što, čime se mi danas bavimo. Dakle, da je obrazovanje u sebi nije samo obrazovanje u onom smislu tijekne informacija, nego doista pedagoškog čina. Dakle, da je to ona edukacija, dakle ono educere, dakle vođenje i vodstvo, ali i izvođenje i dijalog u onom smislu, dakle, heteroglosije, u onom smislu dijalogizma koji ne završava nužno slaganje. Dakle, osvijestiti taj dijalogizam, tu heteroglosiju i osvijestiti taj predavački rad, dakle osvijestiti tu poziciju govornika i slušatelja. Dakle, govornik koji više nije magistar koji predaje znanje, nego koji je govornik koji je izložen slušateljstvu i slušatelja koji je u samom tom odnosu jedan etički čin. Dakle, to više ne govorimo o prijenosu informacija, nego zapravo o pravednosti tog čina. Dakle, koliko je taj čin pravedan? To je zapravo sadržano u onoj riječi hrvatskoj pažnje. Dakle, kad kažem pažnja, to znači upozorenje. Dakle, znači poziv na pozornost, ali je to i briga, to je skrb i poštovanje. Dakle, evo, s time bih ja završila, zahvaljujući na vašoj pažnji i nadam će se da ćete i vi znati zadržati i dobiti pažnju svojih studenta. Evo, hvala kolegici. Sada idemo na drugo izlaganje. Ana Tomčić, isto Filozofski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Izlaganje pod naslovom Fikcija sveučilišta, uloga sveučilišnog i književnog diskursa u konstrukciji alternativne forme društvene egzistencije. Da, dakle, moje izlaganje je uvelike povezano sa ovim što je rečeno u prethodnom izlaganju. Malo je možda
abstraktnije od onih stvari koje su rečene u prvom bloku, međutim, ova pitanja koja ću ja ovdje postaviti su s druge strane vrlo konkretna i mi smo ih svi svjesni, ali mislim da nije na odmet ponoviti još jednom. Dakle, prije nego što krenem, moram kao uvod reći da zapravo ono o čemu ću govoriti su dvije definicije fikcije s jedne i sveučilišta s druge strane. Dakle, meni se čini da se između svih definicija mogu zapravo uspostaviti dva smjera. Jedan je onaj koji bih ja nazvala institucionalno-tržišnim, a drugi je subverzivan, ajmo tako reći. Povezano s time je već mnogo puta spomenuto pitanje slobode govora, odnosno odvajanja riječi od djela. I isto tako pitanje znanja i kako to znanje pomaže u konstrukciji zapravo društvenog subjekta i koja je uloga sveučilišta ovdje. Ja ću, nažalost, imati isto ovaj jedan polučitalački pristup, ali nadam se da to neće ometati. Dakle, u poznatom eseju o sveučilištu bez uvjeta, Jacques Derrida tvrdi da je književnoj i sveučilišnoj instituciji zajednička privilegija da kažu sve. Ova je paralela naizgled dovoljna da uspostavi ključni status književne i sveučilišne prakse u konstrukciji alternativnih formi društvenog mišljenja. Kao što je i zaočekivati, ovo temeljno pravo književne i sveučilišne institucije bilo je tokom povijesti podložno brojnim ograničenjima, čiji je glavni cilj bio uklopiti ih u aktualne društvene tokove i mehanizme moći, te od njih na taj način načiniti institucije u uvriježenom smislu. Dakle, relativno zatvorene sustave, podložne važećoj državnoj hijerarhiji i manipulaciji odozgo. U vidu recentnih zbivanja, važno je osvijestiti u kojem se smjeru danas kreću različiti aspekti književno-znanstvene i sveučilišne djelatnosti i s kojim posljedicama. Navedena bi razmatranja također trebala rezultirati propitivanjem pojmova kao što su fikcija, institucija, rad, disciplina, te distinkcije između privatnog i javnog, odnosno političkog djelovanja. Tradicionalna ideja sveučilišta u velikoj je mjeri povezana s tradicionalnom idejom fikcije. Obje bi naime trebale producirati onu vrstu znanja koja nije performativna, već konstativna. Dobro je uvriježena iluzija koja fikciju i njeno djelovanje odvaja od društveno-povijesnog realiteta. Jednako tako, akademska se praksa nastoji prikazati kao apolitična i gotovo sasvim odvojena od mogućnosti javnog angažmana. Dozvoljeno je dakle prikazivanje bilo kojeg mišljenja kao skupa podataka ili takozvanog objektivnog znanja, lišenog svakog aktivnog, emotivnog ili performativnog naboja. Ovakva statična percepcija znanja i jezičnog djelovanja dio je pokušaja da se ono unificira, kvantificira i samim time prikaže kao posjed ili proizvod, što je pak jedan od uvjeta za njegovo uklapanje u društveno-jezične mehanizme razvijenog kapitalizma. Naglašavanje individualne zadaće pojedinca, poticanje suparničkog odnosa između njega i njegovih suradnika, te procesi gotovo apsurdne specijalizacije imaju između ostalog ulogu sprječavanja, osmišljavanja i propitivanja cjelokupne društvene slike, što pak uvelike otežava povezivanje ljudi na horizontalnoj razini ili mobilizaciju velikog broja ljudi ujedinjenog zajedničkim ciljem. Prebacivanje odgovornosti i krivice na drugoga znatno je olakšano u situaciji gdje se svako smatra odgovornim isključivo za svoje usko specijalizirano područje, ne reflektirajući pritom o njegovoj ulozi ili širim društvenim implikacijama. Jer to je dakako opet specifična uloga politike i prava. Opći zazor prema političkom djelovanju i zabluda da je uloga odgovorna pojedinca isključivo savjesno obavljanje vlastitog posla u velikoj su mjeri povezani s utjecajem tržišno-disciplinarnih tehnika. Aktivnosti koje ne rezultiraju proizvodnjom konkretnih, brojivih, vrijednosnih objekata
već isključivo diskursa i virtualnih sablasti, kao što su to u većini slučajeva umjetnički i akademski rad, unutar ovakve logike automatski su problematične kategorije. Pasivna, statična, konstativna slika znanja, njegovog prenošenja i djelovanja, dio je pokušaja da se od njega makar na umjetan način stvori tržišni proizvod. S druge strane, gotovo je fascinantna sposobnost današnjeg društva da i najradikalniji diskurs prezentira u tom svjetlu. Pa tako imamo tendenciju javnih diskursa i medija da politički angažman pretvore u kontemplativno zadovoljstvo, političku teoriju u apstraktni misalni konstrukt, a proteste i prosvjede u estetski spektakl, što smo tokom prošlih godina mogli vidjeti iznimno mnogo puta. Takozvano konstitutivno znanje za sisteme moći posjeduje nekoliko ključnih prednosti. Pasivno je, statično, bezopasno i unovčivo. Sličan je mehanizam u pozadini neprestanog odvajanja rada od pojma užitka i slobodnog vremena. U većini današnjih institucija, kao ideal radne atmosfere, uspostavlja se izolirana, vremenski striktno uokvirena aktivnost pod strogim nadzorom. Dovoljno je sjetiti se suvremenih knjižnica, aerodroma, škola i bolnica. Stroga funkcionalnost, sterilnost, manjak međuljudskog kontakta i gotovo paranoičan nadzor rečenih institucija usmjereni su ka što bržem protoku što većeg broja ljudi, pri čemu se pitanje njihove ugode ili međusobne povezanosti sklono smatrati manje važnim, ako ne i štetnim. Slobodno se vrijeme pak često povezuje s gotovo napadnom potrebom da se ne radi ništa ili da se do besvijesti uživa u konzumaciji onih stvari koje su iz ideje bilo kakvog ozbiljnog posla isključene. U želji da se osigura što veća produktivnost i iskoristivost individualnih tijela, užitak se logično premješta u one sfere gdje će zadovoljiti uvjete tržišne isplativosti i podložnosti kontroli. Tako je u suvremenoj percepciji radnog čovjeka nezamislivo da bi rečeni dok odrađuje svoj danak u dolini suza, istovremeno mogao konzumirati hranu i piće, slušati glazbu ili voditi neformalne razgovore. Čak se i razmišljanje, ukoliko nije strogo usmjereno na točno određen vremenski ograničen cilj, sklono smatrati dangubljenjem. Pa onda u medijima imamo ona divna pitanja tipa koliko akademski radnik zapravo misli dnevno i treba li biti za to plaćen. Rad je dakle individualna, ciljana, učinkovita aktivnost koja se odvaja od bilo kakve mogućnosti ugode i vrlo često kreativnosti, a osobito kreativne transformacije vlastitog djelovanja. S razlogom. Povezivanje rada s nužnom količinom patnje koju čovjek mora pretrpjeti predstavlja dakako jednu od centralnih teza brojnih religijskih narativa, a poznata je i naširoko analizirana veza naglašavanja povezanosti rada i kreposnog života s razvojem kapitalističkog društva. Derrida ovu spregu tržišnog i religijskog diskursa postavlja u odnos sa suvremenim narativom o kraju rada, koji se obično izjednačava s tehnološkim napretkom s jedne i svojevrsnim rajskim stanjem s druge strane. Ova prilagodba diskursa dobrim je dijelom provedena upravo unutar sveučilišnog miljeja, pa je simptomatično što Derrida u pripadnost metafizike i tehnokracije eksplicitno naglašava upravo u svom drugom eseju o sveučilištu. Bezuvjetno pozivanje na tehnološki napredak kao nužno pozitivnu pojavu s jedne i predstavljanje često nehumanih i otuđenih uvjeta rada kao nužnog zla s druge strane, dio su retoričkog univerzalizma koji vlastito nasilje drži u pozadini. Citat. Jer oni tako pokušavaju potaknuti zaboravljivost prema zonama svijeta, stanovništvu, narodima, skupinama, klasama, pojedincima koji su u velikoj mjeri isključene žrtve poretka nazvanog kraj rada ili mondijalizacija. Ta kapitalistička situacija gdje kapital igra bitnu ulogu između stvarnoga i virtualnoga
tragičnija je u apsolutnim brojkama nego što je ikad bila u povijesti čovječanstva. Kraj citata. Stvaranjem ovakvih sivih zona, kapital zaista igra bitnu ulogu u izgradnji distinkcije između virtualnog, odnosno fiktivnog i stvarnoga. Prikazivanje znanja kao konkretnog, statičnog i brojivog proizvoda odvijalo se paralelno s njegovim zatvaranjem unutar zasebnih institucija. Organizirajući sveučilište kao svojevrsnog čuvara institucionalnog znanja i nastojeći ga podrediti vertikalnom hijerarhijskom principu te načelu kompeticije i profitabilnosti, društvo prijeti ukidanjem jedne od rijetkih institucija gdje je u načelu još moguće propitivati aktualne mehanizme moći te ponuditi alternativne simboličke i diskurzivne strukture. Podređujući se mehanizmima tržišne kontrole i državne dominacije, akademski jezik i institucija sve su manje u stanju proizvoditi kritičko, subverzivno, antidržavno znanje. Sasvim je jasno da je ono što se ovdje naziva apolitičnošću tek posljedica socijalnih kretanja čija je priroda u najmanju ruku vrlo politična. Osobito kad se radi o pokušaju da sami sebe učine nevidljivim, iskušanim metodama neutralizacije, naturalizacije i univerzalizacije. Suprotstavljanjem različitih fikcija s jedne i objektivne realnosti s druge strane, stanoviti oblici diskurzivnog djelovanja lišavaju se svog transformacijskog potencijala, a pojedine društvene skupine bivaju osuđene na paradoksalnu situaciju u kojoj istovremeno postoje i ne postoje, jer im nije pružena prilika za iskazivanje vlastitog identiteta. Takav proces dovodi do brisanja ili bolje rečeno potiskivanja alternativnih formi postojanja kako na privatnom tako i na društvenom planu. Osuđivanje diskurzivno-socijalnih mogućnosti na ovakav sablasni oblik egzistencije na granici vidljivosti i nevidljivosti, Judith Butler prikladno naziva melankolijom javne sfere. U navedenom setu odnosa ključna je statičnost koja se uspostavlja između nelegitimnih i nelegitimnih modusa individualnog i javnog djelovanja, s jedne strane realna mogućnost, a s druge strane fikcija čija je forma društvene pojavnosti dvaput udaljena od stvarnosti. Neozbiljna, marginalna, outsiderska. Ako je prema tradicionalnoj definiciji umjetničkog stvaralaštva fikcija kao reprezentacija tek drugorazredni oblik imitacije i time podređena takozvanoj društvenoj realnosti, tada se privilegirani oblici percepcije automatski smatraju stvarnijim od drugih. Određeni oblik egzistencije svoju legitimnost zadobiva tek izlaskom iz sfere fiktivnosti i uklapanjem u simboličku strukturu društva. Prihvatimo li međutim aktivni i transformacijski potencijal fikcije, shvatit ćemo da svaki diskurs nužno djeluje politički. Kao ponavljanje i potvrđivanje dominantnih struktura ili pak u smislu njihovog izvrtanja i transformacije. Stoga se mijenjanje smisla, statusa i uloga kao da postavlja kao jedna od osnovnih zadaća svakog osviještenog intelektualnog promišljanja. Fikciju bi dakle prije trebalo odrediti prema Rancierovoj definiciji osjetilne distribucije, kao sustav perceptivno registriranih podataka koji u individualno i društveno tijelo ucrtavaju njegove granice. Ova osjetilna distribucija određuje koji će oblici ponašanja unutar jezičnog i drugog djelovanja zadobiti status realnog postojanja. Na vrlo srodan način status fikcije definiraju Derrida i Benjamin. U eseju Pisac kao proizvođač Benjamin postavlja tezu Benjamin postavlja vezu između književne tehnike i ispravne političke tendencije, tvrdeći da će književno djelo u punom smislu razumjeti uvjete vlastite proizvodnje i istovremeno raditi na njihovoj transformaciji. Iako on pod uvjetima proizvodnje prije svega misli na ekonomsko-klasne odnose, njegovu definiciju možemo bez oklijevanja proširiti na diskurzivnu, književnu, političku i povijesnu proizvodnju.
Umjetnost i politika definiraju se dakle zajedničkom zadaćom preraspodjele odnosa između rada, percepcije i postojanja. Na to se nadovezuje Derrida koji kao bit fikcije vidi upravo događaj, dakle postupak definiran istupom ispred vidivih okvira performativne repeticije. Odatle i proizlazi mogućnost prevladavanja radije spomenute melankolije javne sfere. Apropriacijom dominantnih diskursa od strane podređenih skupina i oblika egzistencije dolazi do osvještavanja simboličkih restrikcija na kojima se zasnivaju aktualni mehanizmi moći. Rezultat je skandalozna pojava u kojoj ona neizrecivo u svoje ime govori koristeći upravo onaj jezik kojeg je trebao počiniti. Svjesno izazivanje takvog skandala čini bit događaja o kojem govori Derrida. Svjesno izazivanje takvog skandala čini osnovnu ulogu fikcije i sveučilišta. Već na početku svog eseja Derrida tradicionalnoj definiciji sveučilišta suprotstavlja viziju sveučilišta kao profesije. Profesija prema njemu obuhvaća semantičku dimenziju zakletve ili obećanja, te spada u vrstu diskursa koje istovremeno proizvodi događaje o kojima govori. Pripadati profesiji podrazumijeva aktivno zastupanje vlastitih riječi i njihovih dalekosežnih posljedica. Budući da je svijest o ovoj vrsti performativnosti ili bolje rečeno produktivnosti tako različito je od one tržišne, osnova svake promjene ili događaja u nekom opisanom smislu, sveučilište bi kao baza takve refleksije trebalo djelovati u smjeru preispitivanja uvriježene ideje, fikcije, discipline i institucije. Shvatimo li rad u smislu dinamične i kreativne transformacije koje istovremeno proizvodi objekt i uvjete njegove proizvodnje, postaje jasno da ne može postojati nikakva ozbiljna prepreka između umjetničkog i akademskog i ostalih vrsta rada. Umjetnička, sveučilišna, književna praksa nije dakle smještena van rada, već isključivo izvan onakve vizije rada kakvu zastupa suvremeno društvo. Jasno je dakle da do kraja rada ne smije i u krajnjoj liniji ne može doći, što međutim u ovom slučaju ne osuđuje pojedinca na vječnu patnju u znoju lica svoga, već na svjesnu i aktivnu transformaciju vlastite okoline i identiteta. Sveučilište mora propagirati dinamičnu viziju rada i znanja koje će svjesno probijati vlastite okvire. Kao profesija, ono se ne može ograničiti na produkciju i prenošenje statičnih informacija ili predznanja, već i svjesno svog transformativnog učinka kako na autora, tako na slušatelja, te na društveno-diskurzivni kontekst u kojem se oboje nalaze. Znanje u ovom smislu nije tek skupina unovčivih podataka. Njegov učinak može biti revolucionaran ili reakcionaran, ali ono u svakom slučaju radi. Uspjelo prenošenje znanja neće dakle rezultirati reprodukcijom određene količine podataka, već formacijom određene vrste identiteta. Znanje nepopraćeno preoblikovanjem društvene i individualne egzistencije je upravo onakvo obezvrijeđeno znanje kakvo djeluje u korist dominantnih mehanizama. Ili, kao što naglašava Walter Benjamin, ni najbolje mišljenje ničemu ne služi ako ne stvara nešto korisno od onih koji ga imaju. Iz ovog razloga upitno je što su zaista naučile osobe koje stanovite vrijednosti zastupaju tek načelno, ali ne i vlastitim djelovanjem i načinom života. Ovako definirana uloga sveučilišta bila bi daleko od čuvanja društvenih i državnih svetinja ili propagiranja dominantnih znanstvenih, moralnih ili umjetničkih vrijednosti. Njegova osnovna zadaća sastoji se upravo u podrivanju svetinja, u očuvanju heterogenosti i upućivanju na alternativne forme individualnog i kolektivnog postojanja. A promjena percepcije rada zahtjeva i promjenu vremenske percepcije. U eseju o zjenicama univerziteta Derrida napominje da je unutrašnji ritam univerzitetskog mehanizma
relativno nezavisan od društvenog vremena i oslobođen neophodnosti komande, što mu omogućuje dragocijenu slobodu igre. Za razliku od mjerljivog, linearnog, unificiranog i utrživog vremena, vrijeme aktivnog promišljanja heterogeno je u odnosu na ono što promišlja i možda daje vremena onome što se zove mišljenje. Uklapanjem u vremenske tokove tržišta, sveučilište si oduzima mogućnost propitivanja i transformacije važećih struktura i time podržava njihov prodor u sve sfere svakodnevnog života. Stoga treba razmisliti o tome tko zaista profitira kad se u svrhu što veće produktivnosti neprestano krate sveučilišni programi, znanstvenicima nameće mahni tempo proizvodnje tekstova, produljeno studiranje postavlja kao najveći tabu, a obavljanje obaveza na vrijeme, često bez obzira na kvalitetu, kao osnovni kriterij uspješnosti. Prilagođavanjem ovakvim trendovima možda se povećava masa raspoložive radne snage, ali se isto tako radikalno smanjuje broj ljudi sposobnih za dubinsko razmatranje bilo koje problematike i svjesnih društva u kojemu žive. Dijela koja omogućavaju diskurzivni pomak ili iskorak iz društvenih okvira ne nastaju po narudžbi ni na brzinu. A u širem društvenom kontekstu valja dakako postaviti pitanje koja je svrha beskrajnog nagomilavanja onih drugih. Naime, onih radova koji zadovoljavaju formalne oblike svog diskursa, ali u kontekstu vlastitog nastajanja ne mijenjaju ništa. Uzmemo li dakle pravo da se kaže sve kao zajedničku točku sveučilišne i književne institucije, ne smijemo zaboraviti da ono čini i sam temelj demokratskog poretka. Problematiku odvajanja riječi od dijela, koju smo do sada analizirali u sklopu književne i sveučilišne institucije, valja dakle proširiti na cjelokupan društveni kontekst. Definicija slobode govora, u kojoj je dozvoljeno javno reći sve, dok govor ne prijeđe u aktivno zastupanje vlastitih stavova, nesumnjivo je povezana s vizijom sveučilišta u kojoj se sve smije podučavati, ukoliko podučavanje ne prijeđe okvire institucije. Ili pak s idejom fikcije, u kojoj se i opet smije reći sve što neće prijeći okvire fikcionalnosti. Iluzornost i paradoksalnost ovako postavljene granice već je izložena. Ako bi sveučilište razgradnjom društvenih opreka trebalo anticipirati društvo jednakih građana, nejasnim, kako kaže Habermas, ostaje kako se ova misija emancipacije i prosvjećivanja može usuglasiti s uzdržavanjem od politike. Pomicanje granice privatne i javne vidljivosti trebalo bi pažnju javnosti usmjeriti na dotad skrivene aspekte društvene egzistencije i time otvoriti prostor za nove političke mogućnosti. To je ujedno i novo značenje podučavanja i, mogli bismo nadodati, profesije i fikcije općenito. Paralelno s osvještavanjem fikcionalnosti i promjenjivosti svakog diskursa, uloga književne i sveučilišne institucije sastoji se u javnom zastupanju profesiji, upravo onih fikcija koje vode k većoj društvenoj heterogenosti i jednakosti. Hvala kolegice, i sad je na redu profesorica Biljana Kašica, integrirana sveučilišta Zadru, sa izlaganjem pod naslovom Neoliberalna optika i akademsko slijepilo, kuda sve mi nije. Hvala lijepa, prvo hvala na pozivu i moram priznati da se osjećam poštovanom biti ovdje. Rijetko se kad dogodi da budem unutar, dakle, ili s osobama s kojima dijelim ovog trenutka nešto što je meni iznimno važno, a to je kritička pozicija spram neoliberalnog sveučilišta. E sada, dakle, oprostite mi što će to isto biti polugovorno, polučitano, zato što sam iznimno umorna ovih dana, imam puno posla i sama sam, ja bih rekla, upotrebljena u jednom tipu neoliberalne mašinerije, dakle našeg sveučilišta, tog integriranog. No, vjerujem da ću pokušati otvoriti neka nova pitanja. Započela bih zapravo moje izlaganje s dva stava
jedne, vama svima, pretpostavljam, poznate profesorice sa sveučilišta Berkeley, koja je, dakle, vas ovako iznijela, koliko se ja sjećam, negdje početkom 2010. godine, a riječ je o profesorici političkih znanosti, kritičkih teorija, i ženskih studija i rodnih studija, riječ je o Wendi Brown. Jednoj od najgorljivijih kritičarki neoliberalizma, posebice njegovih implikacija na ulogu sveučilišta u promicanju spoznaje i kreiranju sveučilišnog ustroja. Prvi stav se tiče definicije neoliberalizma. A drugi stav se tiče situacije u sveučilišnoj učionici. Imali smo prigodu upravo čuti šta znači u stvari kreirati neki drugi prostor u sveučilišnoj učionici. Što nam želi reći Wendi Brown? Umjesto prihvaćanja aluzije Adornovog određenja neoliberalizma kao proizvodnje beznađa, Wendi Brown njegovo djelovanje definira kroz optiku svakodnevnog ništavila. Dakle, neoliberalizam zapravo ono što proizvodi, proizvodi ništavilo na svim razinama našeg života. Definira ga prema njegovim učincima na život ljudskih bića. Drugim riječima, do koje mjere na razini svakodnevice neoliberalizam utječe na ljudska ponašanja, na ljudske izbore, na orijentaciju, na ono što bi netko ili neka od nas trebala ili trebao svaki dan činiti. Te slijedom neoliberalne logike, prema njenim riječima, ja ju citiram, svako od nas treba sebe razumjeti kao neku vrstu ljudskog kapitala koji treba cijeniti svoju vrijednost. Znači, samo tako, pravljenjem pravih izbora ili pak investirajući u prave stvari. Posve svejedno o kojim je izborima riječ, neoliberalizam, i mislim da je to zapravo negdje po meni iznimno važno, ne proizvodi nikakva značenja. Ono što zapravo neoliberalizam čini od nas, ono proizvodi naputak, uredbu, smjernicu, direktivu. Ono nas disciplinira kako bi nas uhvatio u hegemonijsku mrežu njegovih praznih mjesta ili, kako kaže Wendi Brown, ništavila. To mi zapravo podsjeća na jedan vrlo zanimljiv tekst jedne, ja bih rekla, odlične teoretičarke feminizma iz nama susjedne države Slovenije, riječ je o Marini Gržinić, koja zapravo na vrlo sličan način govori o kapitalu. Ona zapravo kaže u stvari da je kapital taj koji, usisavajući značenja i svega što je smisleno, zapravo kreira neke nove prostore koje ona naziva neprostori. Dakle, nešto novo apstraktno, nešto novo univerzalno, odnosno neprostore, i mi se spram toga trebamo sve vrijeme odrediti spram neprostora. Drugi stav Wendi Brown tiče se sadržaja i načina na koji se obrazovanje u učionici prenosi. Uzimajući za primjer, ja mislim da je to na neki način znakovito, jer ja to sve vrijeme doživljavam unutar odjela na kojem ja trenutno radim, riječ je odjelu za sociologiju, sveučilišta u Zadru. Uzimajući za primjer političku teoriju, zapravo u okviru političkih znanosti, vi znate da se ona između ostalog bavi i konceptom političke teorije i pitanjem političke odgovornosti, ona smatra da se studenti i studentice sve više uče profesiji političke znanosti, a da im izmiče studij politike. Što to znači? Studenti i studentice će, kad završe studij politike, moguće znati kako se ponašati u svojoj struci ili da budu stručni, ali zacijelo ništa neće znati o tomu što su politički problemi. Neće znati analizirati političke procese. O tomu se, dakle, oni se ne uče nečemu što po meni je temeljna, ja bih rekla, epistemička struktura spoznaje. Sve ja to već vidim, ja ne znam da li vi vidite, ali ja zapravo sve to vidim. Dakle, kada se studenti i studentice sociologije forsiraju da primijene određene koncepte, da ono što oni istražuju bude su primjereno konceptima, jer inače ne štima, jer inače uznemiruje normative
znanosti. Normativa onoga što bi neka disciplina, što neka disciplina umišlja da jest spoznaja. Dakle, ovog trenutka uopće mi ne pada na pamet još govoriti o hipotezi. Dakle, čini se zapravo da proizvodnja svakodnevnog ništavila koje simulira ljudsko bivanje jednom kalkulirajućom pozicijom ljudske iskoristivosti. Znači, mi se spram sebe ponašamo na isti način. To ja već osjećam i radim 12 do 14 sati na dan. Znači, iskoristivosti kao navodne svjesne subjektivnosti, kao mi menadžeriramo s nama kao ljudskim kapitalom i proizvodnja praznih mjesta o smislu spoznavanja zorno ukazuje na ono što, o čemu imam nešto reći. Dakle, kuda s feminizmom unutar svog učilišta? Feminizam zacijelo nije disciplina. Nije disciplina i ne da se disciplinirati, već je, ako bih za trenutak koristila jedno od starinskih značenja, sad smo imali ploču, sad ću ja starinsko značenje feminizma, dakle, ono je uvijek bilo subverzivno znanje koje se suprotstavljalo vladajućim idejama, preispitujući razne kanone, književne, filozofijske, povijesne, te preoblikujući zvaničnu spoznaju i toliko, kako bi rekla Eva Bahovec, ono jest uvijek sukob za značenje, za misalnu tradiciju, za koncepte. Dakle, posljed je jedna epistemička operacija, dosta komplicirana, to baš nije jednostavno izvesti, premda se često trivializira, koja djeluje na dekonstrukciju teorijskih paradigmi, onoga što se smatra heteronormativnim i univerzalnim znanjem, a ključni zaokret je, je upravo u motrištu tiče se kritičke analize i preobrazbe ne samo društvenih ili spolno-rodnih odnosa moći, nego moći kao takve. I utoliko, ja bih rekla, ono i dalje, ili je tako zamišljeno da bude, ako govorimo o političkoj imaginaciji feminizma, zapravo, dakle, utoliko djeluje kao transformativna moć spoznavanja ili spoznaje. Međutim, stvari su se naravno složile. Složile su se na više načina, dakle, danas govoriti o potencijalnosti feminizma moram imati u obzir taj, malo ću govoriti taj neoliberalni kontekst, međutim, isto tako moramo imati u obzir da se puno toga dogodilo, recimo, da danas govoriti o epistemološkoj poziciji feminizma moramo ga vidjeti u suodnosu sa queer teorijama, sa kulturalnim studijima, sa performativnim studijima, međutim, unutar raznih određenih prijepora, ja ovog trenutka ne ulazim u tu jednu vrlo zanimljivu zavrzlamu i zanimljivi razgovor, ja bih rekla da to ipak ne stješnjava poziciju feminističkog subjekta, nego je izoštrava. Dakle, ja mislim da je jako važno vidjeti kako se feminiskinje ili teoretičarke feminizma danas spram toga mogu postaviti. Na drugoj strani, kao što mi ovdje znamo, ovo je to bilo neslavno mjesto, unatoč nekoj podršci, ženski studiji nisu udomljeni unutar Hrvatske akademske zajednice. No, pitanje tjeskobe, ali i nelagode, tim je veće što je trend tržišno orijentiranog znanja na evropskim i američkim sveučilištima zapravo danas znakovit signal studentima i studenticama da se drže podalje od feminističkih sveučilišnih programa, da ne upisuju feminističke programe, a posebno u svjetlu potrebe, ja tu citiram jednu filozofkinju Veroniku Fasteling, svjetlu potrebe da se svaka diploma mjeri, odnosno računa na tržištu rada. Šta ćemo s diplomom ženskih studija na tržištu rada? Kako se ona može računati? Koji tip ona znanja donosi? S druge pak strane, ili da se nasilno prilagode, to je jedna druga priča, potrebama neoliberalne ekonomije. Globalna komodifikacija znanja, kao što vidimo, i mislim da smo da je puno toga rečeno, u funkciji kapitalističkog podvlašivanja i financijaliziranja, a posljednjih je godina bezočan pritisak na razne visokoškolske ustanove. Ovog trenutka ću vam zapravo to oprimjeriti jednim razgovorom koji sam imala sa jednom mom dragom prijateljicom sa prestižnog sveučilišta u Londonu, Claire Hemings. Dakle, misli se na London School of Economics and Political Science. Ona mi je prije 2-3 godine pričala zapravo kako je u posljednjem desetljeću potpuno promijenjen nosivi kurikulum tog uglednog sveučilišta zbog mobilnosti novog financijskog inženjeringa, ili ja bih rekla
jedne simboličke i zbirske trgovine između sveučilišnog brenda, kao što je London School of Economics, s jedne strane, i s druge strane, dakle, između novo uspostavljene financijske elite iz azijskih država. Pitajući se, u stvari, imali uopće više prostora za kritičko obrazovanje, te kako uopće predavati ženske studije, ona je neko vrijeme bila direktorica upravo to Gender Institute unutar toga, dakle, u tim pomičnim financijskim aranžmanima, tim već unaprijed složenim financijskim aranžmanima, koji sve manje oslobađaju, a sve više koloniziraju spoznavanje. Dakle, kreiranjem prvo instant silabusa, znači svake godine vi morate proizvoditi nove silabuse, dakle, a vi zapravo ne znate azijski kontekst, vi ne znate što se događa u Tajlandu. Dakle, ili simplificiranjem sadržaja, dakle, bez znanja konteksta, ali vi to morate proizvoditi. Drugim riječima, i makoliko zapravo to paradoksalno izgledalo, ona kaže, i to je zapravo pogubni učinak, zapravo tako brzog izmještanja zbog tih financijskih inženjeringa, zapravo brze proizvodnje, kao što smo rekli, proizvodimo čitav niz materijala, proizvodimo nove silabuse, mi isto tako, nas se isto tjera da proizvodimo što više novih ideja, novih silabusa, ne smijem ja predavati samo 4 kolegija, to je dosadno, idem s novim kolegijima itd. Što više, jer to zapravo daje legitimaciju u mom odjelu. Drugim riječima, vraćam se natrag na ovaj institut, koliko to paradoksalno izgledalo, ja bih rekla da upravo to ona kaže, ja se s njom posve slažem, drži artikulaciju kulturne razlike između Zapada i takozvanih žena trećeg svijeta zacementirano. Znači, tu je po meni najveći problem. I pravi primjer tomu je jedan, u stvari, ja se nadam da ga mi uskoro nećemo uvesti, mada ko zna gdje smo krenuli, je predmet rod i razvoj, koji se pojavljuje u raznim varijantama stručno-rodnog i financijski instruktivnog i instruirajućeg kolegija. Znači, dakle, taj razvoj zapravo već po sebi, zapravo već sam, dakle, to je označitelj, sam predmet je već označitelj onoga što se zbiva. Dakle, sada, da stvari budu još kompliciranije, naravno, i vraćam se pomalo i na našu priču, ali zapravo i na cijeli taj kontekst, mislim da od tog konteksta svi nismo izuzeti, a to je da konstitucionalni okvir rodne jednakosti, poznati kao famozni gender mainstreaming i u Hrvatskoj i svugdje, koji kontekstualizira ovaj problem, dio su iste te transnacionalne neoliberalne ekonomije. Što hoću reći? Izravne posljedice takve praksi su s jedne strane, kao što znamo, fenomeni hipernormativizacije i hiperinstitucionalizacije. Vi nemate pojma koji novac ide na čitav niz povjerenstava za jednakost spolova u trenutku u Hrvatskoj. Dakle, to je jedan gender mainstreaming engineering, tu su neki eksperti i ekspertkinje koje se time bave, a s druge strane pak na djelu je potpuna neutralizacija niza tema iz spolne rodne tematike. U nedavnom istraživanju, zapravo objavljenom tekstu, dvije feminističke teoretičarke, Emanuele Lombardo, Portugalke, i Mike Ferlow, pokazuje se kako primjena političkog koncepta rodne jednakosti u posljednjem desetljeću utječe izravno na proces depolitizacije diskursa o spolnim rodnim temama, te time ima izravan utjecaj na proizvodnju feminističkog znanja. Stoga, jedan od, ja bih rekla, razloga ove zabrinutosti je tendencija da se istraživanja rodne spolne tematike izvode na način kako bi se ovjerio, kao što sam rekla, pretpostavljeni normativni diskurs. Dakle, naravno da nema problema sa ženama u Hrvatskoj, sve je u redu jer imamo bar jedno stotine povjerenstava za rodnu jednakost na svim razinama, a ono što mi se čini, čisto je riječ o naručenim istraživanjima. Dakle, često je riječ i nažalost i o tomu o čemu je pričala Andreja, često je riječ u stvari, i tu je problem, ja bih rekla da je i problem javne politike što u stvari u sebi sadrži na neki način izmještanje ovog semantičkog tkiva iz priče jer funkcionira ili opslužuje neke političke urede za jednakost i tako dalje, mislim, ili razna politička tijela, oprostite na mom temperamentu, ja se odmah naljutim kad počnem o tomu pričati, ali isto tako ono što mi je puno zapravo, zbog čega sam puno zabrinutija, a to je da iz jednog kognitivno-interpretativnog spektra izmiču pitanja poput patrijarhalnosti i višestrukih zapravo slojeva disbalansa u moći po spolu i rodu,
ili pa kompleksnog problema identiteta, interseksionalnosti, diskriminacije i heteronormativnosti. Znači, toga više nema. To je potpuno očišćeno od svih tih, po meni, i dalje vrlo važnih problemskih topusa. Dakle, uz to, kao što je više puta rečeno, globalna komodifikacija spoznavanja simultano proizvodi, kao što znamo, kompetitivna i ekspertno-pragmatična znanja, a problemski topusi, kao što su recimo suvremeno ropstvo ili neki teoretičari i teoretičari kažu moderno ropstvo, dakle, vezano uz ovaj neoliberalni neoimperialni scenarij, ljudsko ponižavanje ili kartografija patnje koja je s tim u vezi, ulaze u pogled obrazovnog interesa tek kao artikulacija razlike koja se konzumira ili trivializira, ali ne kao zahtjev spoznaje. Znači, samo ako nam je potrebno, mi to koristimo, ali ni pošto to nije zahtjev spoznaje ili pak zahtjev etike u spoznavanju. Pitanje, imam još 10 minuta, dajte mi šansu. Još 5. Ajme meni. Dobro. Pitanje koje se postavlja za feminističke teoretičarke nije je li kritičko znanje, ako se bredovski zapakira u trživo, nego nije li upravo trženje kao takvo protivno smislenosti svakog kritičkog znanja, pa time i feminističkog. Ja mislim da je to pravo pitanje. Implikacije su mnogostruke, implikacije vezane uz neoliberalno opustošenje sveučilišta i vezano uz feminizam isto tako. Ja ću ovog trenutka ukazati samo na nekoliko točaka, dozvolite mi. Dakle, jedna od meni zanimljivih mladih teoretičarki Grkinja, Angelike Alva Nodu, recimo, zapravo postavlja jedno od meni važnih pitanja. Znači, dakle, ona mi zapravo, a to je kako u kontekstu u kojem sveučilišta dobivaju atribucije poduzeća i akademskih super tržišta, a znanje postaje roba, zapravo kako je moguće u stvari govoriti o žensko-studijskom obrazovanju. Što zapravo znače epistemološka pitanja koje smo mi davno i neke od nas ovdje postavljali unutar ženskih studija, kao što su recimo tko proizvodi znanje, tko kontrolira znanje, tko ima moć nad znanjem, kako komuniciramo znanje, kako kontekstualiziramo spoznaju, zapravo šta znače ta pitanja, kako ta pitanja uopće mogu biti kodirana kao roba. Dakle, kada već govorimo recimo o kritičkoj pedagogiji, a s druge strane, kako uopće moguće razvijati feminističku pedagogiju, o kojoj kolegica pričala, i kulture kooperacije, osvještavanja i podrške, ili pak, što mi se čini isto tako jednako važno, kako je moguće zapravo inovirati učionicu nešto što ja nazivam ja sam to posudila termin, zapravo volim posuđivati važne termine, pedagogija nelagode. Kako je moguće kreirati prostor za pedagogiju nelagode, ne bi li se dekonstruirale one, po meni, ja bih rekla, dakle, ona spoznajna čvorišta stereotipa. Dakle, ja mislim da je važno uznemiravati i zapravo otvarati ili raščinjavati spoznajne stereotipe i zbog toga nam je ta pedagogija nelagode važna. Jedna od, zapravo, jedna od kritika koje je nekoliko kolegica na odjelu za sociologiju u Zadru dobilo, uključujući mene, je da sve u redu dok se mi ne pojavimo. Onda mi počinjemo studente i studentice uznemiravati. Još samo nekoliko pitanja koje bih željela postaviti, a mislim da su isto tako važna. Je li uopće moguće govoriti o znanju, kolegica prije mene govorila o tomu, koja djeluje kao moć socijalne promjene i etike jednakih šansi, i što će biti sa ženskim rodnim studijima? Dakle, ako postaju dio neoliberalne akademske strukture, sad mi se čini da skoro i ne trebaju biti unutar sveučilišta, dakle, što će se dogoditi, da li će i oni jednako prakticirati politiku isključivanja drugih, siromašnih, socijalno marginalnih, etničkih manjina, drugih rasa, dakle onih koji iz bilo kojih razloga nisu u mogućnosti snositi troškove neoliberalnog sveučilišta ili nemaju jednak pristup obrazovanju. A dakle, ako je tako, hoće li ženski rodni studiji proizvoditi samo feminističku akademsku elitu i tim činom i znakovitu
deradikalizaciju polja političkog, ali isto tako epistemičkog ili epistemološkog djelovanja. Puno je tu pitanja i dalje, dakle oko kojih bi mogli razgovarati, međutim još samo jedno vrlo kratko, jedan kratki problem koji bi ovog trenutka o sve što sam ja to htjela reći, ali nemam vremena, međutim jedan kratki problem koji bi ja ovog trenutka isto tako željela vama iznijeti, a to je. Dakle, to je problem odnosa ženskih rodnih studija spram disciplina, raznih disciplina. Dakle, i što sve to znači u okviru primjene bolonskog procesa. Dakle, ono što se recimo, tu je zapravo problem ženskih studija, interdisciplinarnosti, transdisciplinarnosti itd. Ono što se recimo pokazalo, dakle, i to je pokazala baš Alvanoudi svojim istraživanjem, a to je da ne samo, i to mi se čini da je u stvari iznimno važno, dakle, ne samo da su interdisciplinarni projekti poput ženskih studija opasni, zapravo, dakle, to mi se sad čini važnim da vam kažem, za monodisciplinarne režime modernih sveučilišta kao projekti koji uključuju zahtjevan rad i promjene na kognitivno-konceptualnoj razini, nego se interdisciplinarnost posve drugčije razumijeva i koristi. Zapravo ona, dakle, Angeliki svojim istraživanjem, ona je radila komparativnu usporedbu i zapravo razumijevanje problema interdisciplinarnosti. Nažalost, nemam vremena sad ući u cijelu tu priču, međutim, ono što mi je, čini mi se iznimno važno vam sada reći, a to je da mnogi teoretičarke feministkinje danas upozoravaju na nove zamke upotrebi interdisciplinarnosti danas. Znači, to je jedan od onih proširenih pojmova koji je u džiru, koji se na više načina koristi. I ono što ona kaže, dok interdisciplinarnost u okviru ženskih rodnih studija biva razumljena i prakticirana na način kognitivne interdisciplinarnosti, kao tip radikalnog istraživanja i pedagoške prakse, odnosno kao tip eksperimentalne otvorenosti, proizvodeći temeljno nov konceptualni prostor za istraživanje ovih vrlo kompleksnih mreža značenja koji se kreiraju putem interseksionalnosti, roda, klase, etniciteta, seksualnosti i rase, suvremena, neoliberalna obrazovna praksa promovira instrumentalnu, odnosno utilitarnu interdisciplinarnost. I mislim da je to isto tako jedan od ključnih problema, dakle, koje valja istaknuti. I politika, naravno, tako definirane interdisciplinarnosti, savršeno odgovara modelu obrazovnih treninga za tržište rada i privilegiranje primijenjenih znanosti bez uznemiravanja interdisciplinarnosti. I još samo zapravo dvije rečenice na kraju. Dakle, taj funkcionalno instrumentalistički stav oko interdisciplinarnosti na neki način smješta ponovno problem ženskih studija na novi način, zapravo. Ono što ja recimo vidim, kako sam uvijek između, ja u trenutku ulazim u sve te probleme oko procijepa, dakle, i oko tih zapravo spoznanih procijepa ili procijepa spoznanih legitimiteta kada govorimo o ženskih rodnih studija. To je nevolja ženskih rodnih studija od samog početka, međutim, ono što zapravo želim reći da ono što ja primjećujem kao novi trend, a to je da feminizam, feminička teorija ili žensko-studijski program u raznim varijantama, sada ne objašnjam to, zapravo na neki način funkcionalno služi kao alatka, kao dodatak, dakle, ne za afirmaciju kritičke spoznaje, nego da bi na neki način opsluživala ove monodisciplinarne režime koji često idu protiv kritičke spoznaje kao takve. Time se ne samo potire ideja oko koje se gradi matrica žensko-studijskog kurikuluma, nego i kritički naboj koji aktivira smisao takvog obrazovanja. Dakle, i tu se po meni kriju dva zaključna pitanja, važna za aktualizaciju feminističke spoznaje. Prvo, zanimaju li nas neoliberalnog sveučilišta uopće kritičke novosti? Dakle, i ako nas zanimaju ili ako nas ne zanimaju, kako onda pozicionirati feminističku epistemologiju danas. Hvala lijepo. Malo smo krenuli sa zakašnjenjem, pa smo onda malo prekoračili, ali dobro, budući da slijedi ručak, onda možemo tu još nešto vremena iskoristiti za pitanja. Samo uz jednu napomenu da kolegica Prostrka je napomenula da će nas morati napustiti u 13 sati, pa možda da prvo postaviti pitanja za nju i naravno
ostale, u vezi ostalih izlaganja. Puno toga zanimljivo smo čuli, mislim da... Svidjelo izlaganje kolegice Protrke, potpuno se slažem sa njezom uporabom ploča i zagovorom živog interaktivnog odnosa između naših studenata i nas. Jedino što mislim da je nekako u svojem izlaganju s pravom postavivši taj odnos između staroga sveučilišta koje je počivalo opet na nekoj političkoj pretpostavci nacionalne države i eto sad novih ekonomskih i političkih uvjeta. Malo me katkad uhvati depresija kad vidim te opozicije, jer si mislim, evo, to je tako, onda je to bila čisto izlučevina jednog režima, sada naprosto moramo se prilagoditi da budemo izlučevina drugoga režima. Vi ste rekli, nemojmo, pokušajmo nešto treće. Međutim, meni se činilo, nekako ste mi skočili onda na samo to pitanje evaluacije i nisam zapravo posve jasno razaznala što nam predlažete. Kako ćemo, ako možemo, naravno ovdje svi provizorno predlažemo i improviziramo, ili na koju ćemo se to ideju sveučilišta onda moći pozivati, a da ne budemo na neki način anakroni i da se ne pozivamo eto, na neko preživjelo dobro, pa se onda borimo za svoje povlasti, pa mi bismo zapravo da se vrati nacionalna država. Mislim, kako izaći istih apora? Da, pa to je zapravo naravno jako teško pitanje. Ja se nadam da ćemo u srijedu malo pametnije moći odgovoriti nakon svih ovih izlaganja na njega. Teško bih ja sad, možda iz ovog što sam izložila da malo možda samo pojasnim. Reading su svoje knjizi navodi jednu rečenicu. Rekao je, ne smije nam se dogoditi ono što se dogodilo Britancima kad su se htjeli oduprijeti onim tačerijanskim rezovima. Pa su u obranu humanistike mogli samo reći kao trebamo to zadržati zbog ljudske raznolikosti. Naravno da to ne smije biti naš argument, jednako kao što ne može ni biti argument da želimo zadržati neko postojeće stanje, jer jednostavno je to luzerski već unaprijed osuđeno na propast. A što bi značilo neko treće? Pa možda taj neki novi govor koji je svjestan toga da ne postoje više metanarativi, možda to da postanemo svjesni na koji način možemo politički djelovati, dakle na koji način nas se moramo izboriti za svoj politički glas, jer više ga nemamo u onom smislu institucionalnom. Dakle, sveučilište više nije ni njegovim profesorima nije zagarantirano unaprijed pravo na govor, odnosno specijalna pozicija u društvu ili u javnom prostoru. Dakle, prije će se čuti nešto što će reći netko iz popularne kulture ili sporta, nego netko koji je iz akademske sredine. Dakle, to je jedan način, dakle, na koji način ćemo se uspjeti profilirati u tom javnom prostoru, a drugi je da doista promislimo taj svoj unutarnji prostor djelovanja, dakle, u ovom smislu da znamo što je to nama evaluacija, dakle, da ne pristanemo na te formulare, da ne pristanemo na administrativnu logiku. Ne možemo je potpuno izbjeći, ali da je prevrednujemo, da joj damo neki recimo tako normalni oblik, neki svoju nekakvu perspektivu toga. Znači, predlažete geosko? Pa ne samo to, nego i taj unutar, ja mislim da je snaga, mislim to je možda moj osobni nekakav stav, da se snaga zapravo stječe iznutra. Dakle, možemo mi gerilski djelovati, ali da ne izgubimo taj svoje uporište unutar discipline iz koje iskoračujemo. Dakle, da ne izgubimo svoju prepoznatljivost. Pa ne bih se složila da ne postoji, da više nema metanarativa. Unutar sveučilišta postoje itekakve dva, u najmanju ruku barem dva sukobljena metanarativa, od kojih bih su i danas bili zastupljeni, dakle, ti stavovi. Dakle, jedan od njih je taj nešto što jedan meta-teoretičar naziva realizmom, novi realizam. Novi realizam koji se može pratiti ne samo u neoliberalnoj ideologiji
koncepcija sveučilišta i uloge znanja, reprodukcije znanja, reprodukcije profesije, nego unutar sveučilišta, a ja bih u taj ogranak reprodukcije metanarativa svrstala upravo Bourdieu'a i sav, možda ne toliko samog Bourdieu'a, koliko školu koja iz njega ističe. Dakle, drugi, nešto bi mu bilo suprotstavljeno, premda ne deklarativno, je ovo o čemu govorila kolegica Tomčić, a to je, dakle, taj zapravo dekonstrukcijski, ona zapravo nije upotrijebila riječ dekonstrukcija, sveučilište kao dekonstrukcija. Sveučilište, dakle, koje je Derrida u tekstu o kojem je govorila kolegica Tomčić, dakle, metonimijski povezuje upravo s humanistikom i s književnošću i s fikcijom. Ja, ona je to, dakle, rezimirala kao fikciju. Dakle, sveučilište je podijeljeno samo u sebi, što nije nikakvo patološko stanje, jer, a to spominje, mislim, i Derrida u tom tekstu, pozivajući se na Samuela Webera i na Peggy Camus, jel? Dakle, podijeljenost je, dakle, dvostruka označenost, to je bivanje sveučilišta, znanja, književnosti i uopće svakog entiteta unutar tobože suprotstavljenih sfera. Dakle, ne postoji neka unutrašnjost sveučilišta i autonomija, izdvojenost iz društvene sfere. Dakle, sveučilište je već samo po sebi, dakako, podijeljeno. Sad, postoje dva potpuno različita epistemološka pristupa o tome kako, što s tom podjelom sveučilišta. Jedan je, dakle, taj koji bih nazvala realističnim. Dakle, onaj koji na neki način, oprostite, ali mene jako asocira na onaj gorki, sarkastični i vječito krivo tumačeni stih iz Balada Petrice Kerempuha, nigdar ni tak bilo, da ni nekak bilo. Dakle, nešto jest, bilo je i to se reproducira i mi se s time moramo nositi. Dakle, i idemo kritizirati ulogu institucije, urušavanje same institucije, idemo se baviti time kako se, dakle, teoretičari književnosti ili profesori ili služe bavi samom sobom, idemo ga svesti, dakle, na jednog miša u laboratoriju, u velikom društvenom laboratoriju koji sam sebi grize, jel, trči za svojim repom. Dakle, idemo se baviti nečim što jest i nečim što ima svoju, u prvom redu, ekonomsku logiku. Suprotstavljena je, dakle, ovo što Derrida u tom tekstu koje je govorila kolegica Tomčić zove, dakle, ne samo fikcijom, on kaže profesija i on se igra, dakle, tom dvostrukošću. Profesija je, dakle, nešto od čega profesor žive i profesija kao profession of faith, ili profession de foi, dakle, ispovjedanje vjere. Dakle, skandalozan na neki način. Dakle, spoj, dakle, vjera, prisega, performativnost, dakle, sve ono što je izbačeno, što je tobože izbačeno iz sfere produktivnog, instrumentalnog i iskoristivog. I, dakle, Derrida u tom tekstu se učilištu zapravo namire tu ulogu permanentne dekonstrukcije, dakle, permanentne zapravo političke snage, jel, u tome ta podijeljeno sveučilište. Dakle, upravo pravom da se bavimo, recimo, fikcijom, što znači i na području tehničkih znanosti, da se bavimo onom što je profesor Čatić nazvao neplodonosnim znanostima. Jel? Dakle, upravo pravo da se bavimo fikcijom u svakom smislu, znači da se ne bavimo onim što je bilo i što je uvijek bilo i bit će i jest, a to je novac i hijerarhija, reprodukcija društvene moći, nego sasvim nešto novo. Sasvim nešto novo, nešto što nadilazi, čak, kaže Derrida, tamo nešto nadilazi dihotomiju između konstativnog i performativnog, dakle, sasvim nešto novo, izmišljanje, dakle, novo promišljanje društva. Dakle, u tom smislu bi se učilište moralo postati politička snaga, ne u smislu stranačkog djelovanja, nego kao jedna politička snaga koja bi morala, dakle, zahtijevati svoje, dakle, zahtijevati to pravo na radikalnu kritiku, na radikalnu razgradnju i na izmišljanje još nepostojećeg rješenja, nepostojećega svijeta. Da li je to moguće u ovoj situaciji u kojima
ta druga opcija doživjela takvu gorku kritiku, jel, koja je gorku kritiku koja izlazi iz te, recimo, Bourdieuove poruge prema tom, onom što Bourdieu naziva kultom bezinteresnosti. Ne znam u kojoj to mjeri moguće, ali vjerojatno je ta podjela unutar sveučilišta sasvim prirodna stvar i trebalo bi možda dalje njegovati. Ja se nadam da iduća pitanja, ali imamo još nekoliko pitanja da malo budete sažeti. Ispričavam se. Ali htjela sam jutro s o tome poslije. Pa imam samo, nemam pitanja, nego kratku opasku na uvodno izlaganje profesorice Kašić o neoliberalizmu. Ovo je sjajna prilika da kažem nešto pozitivno o njemu. Ja ne mislim da je neoliberalizam, i mislim da se možda složiti da on, da se on može definirati kao ništa. Mislim da je riječ o razmjerno uspješnom sveučilišnom programu koji je izašlo iz sveučilišta i sada djeluje na različitim društvenim razinama. On zapravo predstavlja model uspješnog sveučilišnog programa. Dakle, bilo na razini monetarne politike, na razini pitanja trgovine ili, ovo što ste vi spomenuli, na razini ove teorije ljudskog kapitala, bez koje danas ne bi znali valjda ni misliti. Dakle, u ovom trenutku kada u svakoj svakoj dobrostojećoj firmi postoji nešto se zove divizija ili odjel za ljudske resurse koje vam zapravo daju praktičku verziju Beckerove teorije. Ne implicirano li vaše izlaganje, nego općenito za ljevicu, postoji osobita opasnost kada se neprijatelja pokušava diskvalificirati jednim potezom, da bi ga onda idući put našli kao ekspertni diskurs u polju borbe. I onda ne znamo što bi s njim. Smijem samo nešto reći. To je zapravo ovo što sam ja izložila, to nije bilo moje mišljenje, to je mišljenje Wendy Brown. Dakle, kad govorimo o proizvodnji ništavila, onda to nipošto ne podcjenjuje učinkovitost neoliberalne mašinerije o kojoj vi govorite. Ja mislim da ona u tom smislu savršeno uspješna. Zapravo govori se o nečemu drugom, govori se o ništa. Dakle, govori se o tomu da zapravo izravni učinci neoliberalne mašinerije zapravo proizvode nesmisao. Mi govorimo o nekom drugom ništavilu. Ja ne govorim o učincima, o efektima, o načinima na koji se zapravo proizvode ekspertne analize, mislim o kvantificiranim modelima, o tomu zašto je ovog trenutka neoliberalizam tako savršeno. Dakle, zahvaljujući, ja bih rekla, jednoj vrsti hegemonije, dobio svoja uprizorenja u raznim, dakle, unutar sveučilišta, u vladi, tako da zapravo ja govorim o nečemu drugom. Možete se strpiti sekundu, evo, kolegica Protrkač nas mora... Ispričavam se, nisam... Samo ukratko, zahvaljujem na ovom... zapravo malom izlaganju koje nam je profesorica Čale koje nam se darovala, recimo tako, ja bih ukratko, dakle, prvo ova vaša primjedba o metanarativima, dakle, nije stvar u tome da ne postoje metanarativi u onom smislu pojmova koji bi trebali obuhvatiti šire određene vrste djelovanja ili pojmovlja, dakle, oni postoje i sam pojam sveučilišta izvrsnosti i sam pojam izvrsnosti se doima kao nekakav metanarativ. Sam pojam kulture bi se doimao kao jedan metanarativ. Stvar je u tome da ne postoje više metanarativi čije bi značenje bilo ispunjeno u onom smislu kojem je bilo ispunjeno u ovom konceptu kako je nudilo sveučilište, odnosno ovaj pojam bildunga i kulture u 19. stoljeću. Dakle, oni su ispražnjeni od značenja jer kultura danas je doista sve i ništa i isto tako izvrsnost je potpuno prazan pojam. Dakle, vi, da vas se pita što je to doista izvrsnost, teško se uhvatiti za to. Ili to doista su to ovi podaci o tome koliko brzo studenti diplomiraju. Je li to izvrsnost? Dakle, to je pitanje doista interpretacije i oni su oslobođeni su one obveznosti ili one zalihnosti koje su imale prije.
to uništavilo. Da, to je to, to je to. Dakle, a što se tiče Burdija, nadam se da nije ništa se iz mog izlaganja dalo do znanja da ja sam svoju ideju zasnovala na njegovom konceptu, da pače, mislim, njegov koncept je ovdje se danas pokazuje doista problematičnim u cijelom nizu recimo tako pitanja i pojmova, između ostalog u tome što je on smatrao da postoji samo jedna bitka, odnosno samo jedna sfera, i on je zapravo to promatrao kao uniformno polje djelovanja iz kojeg nema to savršeno funkcionira sa sociologijom na čelu. A ovo zadnje je naravno najinspirativnije što ste izložili vezano uz Deridu i njegove članke iz koje smo isto tako lijepo čuli u izlaganju koje je slijedilo moje. Dakle, mislim da se to doista može povezati uz ovaj završetak mog izlaganja, mislim, bar ja to tako vidim. Riječ je, kako se meni čini iz svega ovog što ste izložili, o jednom pomaku prema etici i prema djelovanju. Dakle, sve ovo što kažete o profesiji, profesionalizmu i to u tom zadatku i toj vjeri koja je u to upisana, zapravo je riječ o onom pomaku od logosa prema erosu, onom čemu nas je zapravo već Sokrat poučio. Dakle, nije stvar u tome da prenosimo činjenice, spoznaju, nego jednu vrstu erotike u ovom polju i području koje mi se bavimo. Pardon, prije kolegica na redu. Ok, 13.01 je. Ne, ja imam potrebu govoriti. Nemam potrebu možda nešto reći, ali imam potrebu govoriti. Možda zato što sam nova u ovom kontekstu. Mi, Ana Hušman, ja, Leonido Znate i Andreja Kolačić tamo, do sada smo slikovne akademije. I nas tri smo ovdje u ovom sastavu prvi put i užasno mi je tu drago biti. Imam potrebu govoriti samo da vi nas upoznate i da se mi s vama zbondamo, kako bi rekla. Ono što mi je zanimljivo, bilo više stvari mi je bilo sad zanimljivo u zadnja tri izlaganja. Jedna stvar koja me zbunjuje je da vi govorite o akceleraciji promjena silibusa, o prekarijatu unutar sveučilišta, a mi na Likovnoj akademiji osjećamo u principu samo petrifikaciju silobusa, ne osjećamo mogućnost promjene. Nama je Bolonja, koliko god je to sad tabu riječ, na neki način donijela mogućnost da neke stvari mijenjamo, pogotovo u smislu patrijarhalnih odnosa koji na Likovnoj akademiji, kao što vjerujem, ako se ne varam, možda se ovdje nešto strašno transformiralo u međuvremenu, da je filozofski fakultet postao jedan egalitarian institution, ne znam. Malo tu i tamo pričam engleski jer mi je engleski materini pa se nekad teže prebacim na hrvatski. Tako da jedna stvar mi je zanimljiva, s jedne strane su mi ova izlaganja nekako lamentiraju o nekom prijašnjem sistemu. Ja sam taj prijašnji sistem doživljavala kao izuzetno autoritaran i patrijarhalan, tako da ne bi lamentirala o kanonima, ali mi je zanimljivo čuti vaše mišljenje o tome. To je samo jedan komentar. Druga stvar, kad je Mislav, jel? Nikol, govorio o neoliberalizmu kao nešto što je proizvod sveučilišta, ako sam dobro shvatila. Meni je zanimljiv taj moment razmišljati o tome koji je model subjektiviteta onaj koji najviše pogoduje neoliberalizmu. A rekla bi da je to umjetnik ili umjetnica. Dakle, upravo ona osoba koja je autonomno kreativna, samomotivirana, fleksibilna, transformativna, sveobuhvatna. Dakle, taj moment imaginacije i kreativnosti je upravo ono što se najlakše ili je najzahtjevniji proizvod, ili ne bi rekla proizvod, nego mehanizam autogeneriranja u neoliberalizmu. To sam htjela povedati. Imamo još baš mi krenu. Htjela sam samo još se povezati na kolegicu, profesoricu Kašić ili Biljana, ne znam koji je protokol. U smislu razmišljanja oko rodnih studija i na koji način je možda ta specifičnost nešto što se ne može kooptati ili se ne bi smjelo kooptati.
I čisto kao strategija, budući da se ovaj skup zove okvir za strategiju, tako da ja cijelo vrijeme očekujem da se mi uključimo u neku zajedničku strategiju, razmišljamo o tome da li je fragmentiranost identiteta kao identity politics u smislu nečega što je u jednom trenutku imalo važnost političku, ne ontološku. Dakle, da se sebe ne zamišljamo kao jedan totalitarni identitet, nego kao politička subjektivnost koja se bori za neko pravo ili za neku poziciju. Da li u ovom trenutku je strateški korisnije razmišljati na nivou postidentiteta, u smislu da imamo jedan, netko je postavio pitanje koji je taj politički subjekt koji se opire i koji je taj adresat kojemu se opiremo. Čisto u tom smislu da li je u stvari politika drugačijosti na neki način isto nešto što pogoduje tržištu, jer otvara mnoge nove niše, kao što je Naomi Klein, mislim, i Negri pričao. Dakle, čisto kao strategija me zanima kako se pozicionirati u ovom trenutku. Svim samo kratko, to je bilo pet. Da, ovo je iznimno važno pitanje, samo jednom riječju. Mislim da ste puno toga, da ste puno momenata važnih dotakli u ovom vašem kratkom izlaganju, puno pitanja. Zapravo, ne bi ovog trenutka ulazio u tu priču o politike identiteta, postidentitetske situacije ovako jednostavnim rješenjem, jer stvari nisu jednostavne. Mislim, postoji, ja ovog trenutka mislim da je jako važno jednom trenutku insistirati na politici identiteta unutar postidentitetske situacije, međutim, mislim da se kontekst promijenio, ja sam suglasna s vama, i mislim ono što mene zanima i što, dakle, a to je da li je moguće konstituirati kritički subjekt onkraj ovih priča. Dakle, ja sam u nekoliko navrata pisala baš o tim, recimo, o modelima epistemoloških savezništva, koji idu onkraj ove cijele priče koja se cijelo vrijeme nama pojavljuje kao neki tip zaključanih mjesta. Dakle, onkraj ove priče, akademizam, aktivizam, disciplina, nedisciplina, postdisciplina, mislim, razumije, ovi studiji nasuprot onih studija, dakle, da li je moguće kreirati jedan novi prostor? Novi prostor gdje oko, ja mislim da je moguće, oko nekih ključnih kritičkih mjesta danas. Da bi se neke, na tragu ovoga što je Morana govorila, mislim, imaginirati neke potpuno nove situacije u kojoj bi se vjerojatno i pozicija ženskih studija drugačije iščitala. Evo, polako na prirodnim u kraju. Ja bih ovo isto još jednu intervenciju, samo protiv ove interpretacije tipa da je nešto ništa i da ne zna se šta je uopće izvesno, tako dalje. Mislim, ja, stvari su, kad se spusta neku praktičnu razinu, su prilično jasne. Dakle, izvesnost je jednostavno ideološka magla za ono što znači za uvođenje ovih napućivanja, odnosno da napućivanja studija, odnosno za komercijalizaciju, dakle, prilično jasno što je to. Isto tako, ovo što je Mislav rekao, mislim da je to bitno napomenuti, dakle, neoliberalizam, koliko god to može u nekim trenucima, ako mi da to nije dobra strategija, se može reći kao da takva politika nema smisla, tako dalje. Ona ima smisla, je to vrlo realan, da se ovaj vulgarno izrazim klasni projekt, dakle, to odgovara ovim određenom sloju društva, iz toga to nije slučajno navedeno, dakle, ovo što je Mislav rekao, dakle, to jest nastavno na sveučilištu nakon Drugog svjetskog rata kao neka teorijski projekt, kad se tome čak i političke elite smijale, jer to nije bilo realno da se tada uvesti. Međutim, poslije toga u određenim ekonomsko-političkim okolnostima u 70-ima je izišlo iz samih intelektualnih liberalnih okvira i danas se to, koliko god se počinje trest, je još uvijek dominantno projekt, nije da treba uvijek voditi računa o tome da je to koji realni interes iza toga stoji, ja mislim da je to prilično jasno šta stoji iza privatizacije, dakle to je jednostavno profit za određene ljude. Imam samo dvije točke za koje mi se čine da su mi poveznice bili doista između ova tri izlaganja, a zapravo su se nastavile i na Mislavovu, a to je da je, dakle, na najpojednostavljenijoj razini, da je proces autonomizacije sveučilišta isto paralelno sa njegovom atomizacijom i da je doveo do njegove marginalizacije, posebno kao političkog
političkog subjekta, to je da je autonomija sveučilišta ima svoje naučje u odricanju od prava na političku, dakle u depolitizaciji sveučilišta. U tom smislu mi je bilo vrlo zanimljivo, to se ponovilo i kod, nažalost više nije s nama, i kod Marine, i kod Ane, zapravo i kod Biljane, to je potreba drugačijeg promišljanja političkog i izravno povezivanje dakle, novog promišljanja političkog sa etikom profesije i sa nečim što bih ja, pod navodnicima, nisam našla drugi termin, nazvala oljuđenim znanjem. Dakle, ne onome što je ovaj kapital, ovo znanje koje je upakirano da bi se mogli kao svoj vlastiti resurs, naročito kad je reč o umjetnicima, prodati na tržištu. I druga stvar koju bih rekla kad je reč o ovim diskursima, ne govorim sad o metanarativu, to nije metanarativ, nego o našim autoreferencijalnim diskursima, tu se stalno pojavljuje jedna vrsta procjepa između mogućnosti da se postavljamo, da uzimamo diskurs misije, a sa druge strane da upadamo u onaj često ponovljivi diskurs autoviktimizacije. Nijedno ni drugo nije dobro. Većina od nas, govorim i o svom izlaganju, vrlo često upravo upada između te dvije točke. Evo, samo to. Dobro, mislim da možemo zaključiti na ovu sesiju. Nastavak je u 14.30. Jesmo dolje. Da, da, u 14.30 je nastavak ispred referata. Ispred referata.